prolazim stazama na kojima sam tebe sretao. Opet nalazim ona mjesta gdje je zvonio tvoj dragi snijeg, a tebe nema. Moje misli traže tvoje stope u stazama, moje misli oživljavaju te gdje njima prolaziš. Odaćemo počast polaganjem vijenaca i paljenjem svijeća na spomen obilježje. Vijenac će položiti i svijeće zapaliti obitelji poginulih civila i hrvatskih branitelja i izaslanstvo zajednice udruga hrvatskih civilnih stradalnika iz Domovinskog rata koje vodi predsjednica zajednice Julijana Rosandić. Vijenac polaže predsjednik Republike Hrvatske Zoran Milanović sa suradnicima i predstavnicima Hrvatskog generalskog zbora na čelu s umirovljenim generalom zbora Pavlom Miljarcem. Za polaganje vijenca, svečanim korakom, tu, oj! Kod spomen obilježja vijenac predsjednika Hrvatskoga sabora polaže gospođa Marijana Petir, saborska zastupnica. Rožo, pozor! Za polaganje vijenca, večernim korakom, tu, oj! Vijenac predsjednika Vlade Republike Hrvatske polažu gospodin Špiro Janović, izaslanik predsjednika Vlade Republike Hrvatske i ministra hrvatskih branitelja, i general pukovnik Drago Matanović, izaslanik ministra obrane Republike Hrvatske. Rožo, pozor! Polaganje vijenca, svečanim korakom, tu, oj! Kata, uzor!
Vijenac polaže izaslanstvo općine Hrvatska Dubica, koje vodi načelnica općine Ružica Karadžić. Vijenac policijske uprave Sisačko-moslavačke polažu Dubravko Smolčić, zamjenik načelnika, i Tihomir Domazetović, načelnik postaje granične policije Hrvatska Kostajnica. Nalazimo se u Bačinu, na mjestu zvano Skelište, kod spomen obilježja druge po broju žrtava masovne grobnice u Republici Hrvatskoj. Mjesto je ovo gdje se dogodio strašan zločin, zvane SAO Krajine. Donijeli su odluku da se u vatrogasni dom u Hrvatskoj Dubici privedu i zatvore svi Hrvati koji su ostali na ovom području nakon okupacije, ali i neke Srbe koji se nisu slagali s njihovom politikom. Nakon što su prenoćili u domu, autobusom su ih dovezli do ovoga mjesta ovdje, izveli ih i brutalno strijeljali. Pretpostavlja se da je u autobusu bilo više od 70 ljudi, mahom starije životne dobi. U proljeće 1997. godine iz ove grobnice ovdje ekshumirana su tijela 56 osoba. Pretpostavlja se da je dio tijela odnijela rijeka Una, jer se veliki broj ljudi još uvijek smatra nestalima. Cilj agresora bio je etnički očistiti ovaj prostor i zatrti svaki trag hrvatskog bića, a scenarij viđen diljem okupiranog dijela Republike Hrvatske proveden je i ovdje. Opljačkane, zapaljene, porušene kuće i crkve i uništenje svega što je hrvatsko. Na današnji dan, prije 30 godina, ovdje pored rijeke Une dogodio se stravičan zločin. Zločin za koji, nažalost, još uvijek nitko nije u zatvoru. Svi mi koji smo u Domovinskom ratu izgubili nekoga od svojih najmilijih, često se pitamo zašto je tako moralo biti. Još uvijek i nakon 30 godina osjećamo bol zbog gubitka, a posebice zbog načina na koji smo ih izgubili. S
sjećanja na njih živjeće zauvijek u našim srcima. Puno je žrtava Domovinskog rata u ovoj našoj maloj općini. Pored kapele svih svetih ovdje u Baćinu nalazi se spomenik žrtvama iz sela Baćin, ukupno 28 žrtava. Također se u neposrednoj blizini ovog spomen obilježja nalazi i spomen soba za sve poginule i nestale u Domovinskom ratu koji su živjeli na području naše općine ili su tu stradali. Ukupno 137 žrtava. Ovaj spomenik ovdje pored ceste svjedok je zločina koji se ovdje dogodio, ali i znak naše vjere, nade i odlučnosti da se nikada više naša zelena rijeka Una neće zacrveniti od krvi i srama kao te 91. godine. Naša trajna zadaća je žrtvama Domovinskog rata iskazivati dužno poštovanje, a budućim generacijama prenositi istinu o Domovinskom ratu. To činimo i činit ćemo i u buduće. Hvala načelnici općine Hrvatska Dubica, Ružici Karagić.